Ovo nas sve dovodi do drugoga pitanja, a to je gdje se i kad pojavljuje novoštokavština, jel se to uopće zna u znanosti? Koliko znamo, novoštokavština se ponajprije bilježi u istočnoj Hercegovini, a ondje je već u razvijenom srednjem vijeku, znači u 12. 13. stoljeću već bilo dosta vlaškoga stanovništva. Sad u to ime Nataša Bašić, naša jezikoslovka, upravo tvrdi da su Vlasi ili izvorni Vlasi tvorci novoštokavskog govora. Tako da ja ću sad citirati to iz njezine ove kultne knjižice iz 1991. pa vi to možete onda komentirati. Evo, znači citiram. Ti su slavizirani Vlasi zapravo tvorci novoštokavskog dijalekta s reduciranim brojem padeža u deklinaciji, s novoštokavskim akcentom, s gubitkom fonema h, s diftongacijom staroga jata i ostalim modifikacijama karakterističnim za strance, napose za romane. Kao tipični nomadi jedino su Vlasi mogli biti ne samo tvorci, već i širitelji toga dijalekta. Uz njihovu jezgru nastajala su područja s novoštokavskom tendencijom. Dolaskom u nove sredine za turskih prodora miješali su se sa starosjedilačkim stanovništvom te šireći primali i zatečene jezične osobine. Kraj citata. Znači, što vi mislite o ovom nastanku novoštokavštine? Ili ona mogla nastati samo na jednom mjestu ili mogla nastaviti na više područja u isto ili približno isto vrijeme? Morala je nastati otprilike na nekom povezanom području, zato što je ta novoštokavska, kad govorimo o novoštokavskoj retrakciji ili znači o novoštokavskom povlačenju naglaska, znači o tome da se govori voda sa kratkouzim naglaskom što voda, ili da se govori recimo glava sa diguzim naglaskom što glava. Dakle, to je taj mlađi naglasak. To je moralo nastati na nekakvom zajedničkom području u neko doba i da se odatle širilo, tako to se jako proširilo, što je se danas širi, danas se na ogromnom području tako govori. Sad, koliko je to izvorno područje bilo, je li to bilo jedno selo ili je to bilo čitava nekakva pokrajina, to se jednostavno ne može znati jer se naglasak nije bilježio i svakako se ne bi bilježio naglasak ne bilježi se ni danas, a kamo da sad nema tih starih tekstova, dakle to nagađa. Mi sve znamo o tome, dakle danas znamo posredno. Kako uopće znamo da je tamo to negdje, to se smješa otprilike u istočnom Hercegovinu, što god to točno značilo, dakle ne možemo precizno znati, znamo zato što su se ti govori, ti jekavski, novoštokavski govori se širili i sad sobom su nosili taj novi naglasak, dakle to voda, umjesto voda i tako dalje. I tako se širili te novoštokavske inovacije su onda prelazile iz jednih štokavskih govora u druge, pa su onda mogle preći rijetko na kajkavski, da su to sasvim iznijeli puno kasnije, na čakavski što je rubno, ali uglavnom po štokavskom nisu dohvatile sve štokavske govore, neka su dohvatile više ili manje, ali to je ono što sam rekao, dakle to su neke inovacije, u ovom slučaju narjasne, koje nastaju negdje u jezgri teritorija nekoga jezičnoga i onda se šire, konkretno je za širenje odgovorno bilo provala tih Turaka i onda se oba tih nositelja novoštokavske inovacije na široko i ta se inovacija pokazala kao što se neke iz ne posve jasnih razloga neke se inovacije pokažu dosta produktivnima i jednostavno se šire. Da se vratimo na sad smo dosta skrenuli, da se vratimo na ovo što je Nataša Bašić govorila, znači ja sam inače s njom surađivao na hrvatskom mjestopisnom rječniku. Da, ona nije akcentologinja i nije Ali ovo je bio usputni komentar u njezinoj knjizi koji se ne bavi tom temom. Da. Pa mislim, to zapravo nije točno, dakle ne možemo znati. Kao prvo ne znam po čemu se može znati ili... Da su baš Vlasi, da su baš slavizirani Vlasi. Posebno po nekim prezimenima, to isto nije baš jako pouzdano. Dakle, to bi neki, mislim, ja nisam kolasničar, tako da nisam to pitanje istraživao, tako da sad ne mogu reći koliko je tamo bilo Vlaha i tako dalje, ko su li točno bili, kako su govorili, to mislim da je dosta tako nepouzdano. Ovo čisto jezično to ne stoji, naime,
Kao prvo, reduciranje broja padeža u deklinaciji, to nije točno, jer naime u novoštokavskim govorima, kao prvo dan danas imate još tih istočno-hercegovačkih govora koji imaju stvari da se tipa kaže umjesto u vinogradima, da se kaže u vinogradije i tako dalje, ili imate, imate gore isto kod Dubrovnika, da se kaže, ne znam, s prijatelji umjesto s prijateljima, dakle, te stariji nastavke, dakle, toga imate dosta i po istočno-hercegovačkom, dakle, nije to svuda ujednačeno, to je prva stvar. Druga stvar, nisu nikakvi padeži se gubili, dakle, svi su padeži očuvani, nego imate u lokativu jednine u štokavskom općenito se širi mlađi nastavak na u iz U8, pa imate idem, to jest približavam se gradu, ali bio sam u gradu. Dakle, imate i nastavak u dativ lokativu jednine, dakle, približavam se gradu kao dativ i bio sam u gradu kao lokativ, međutim, to nema veze s nikakvim romanima, znači to je jednostavno ujednačavanje koje je tipično za većinu štokavskoga i razlika može ostati samo razlika u naglasku. A u množini imate tipičan taj novoštokavski padežni sinkretizam gdje se dativ lokativni instrumental množine, dakle prije je bila razlika recimo, bila je razlika recimo ako imate riječ tipa šta ja znam neku ključi, onda je bilo komu čemu ključem, o kome čemu oključih, odnosno oključi kad sve nestane i sključi, sključi sadržinom. I to sam dojednačio tako da je tu utjecalo i tu je taj novi nastavak ma koji je znači bile ključe ma, to je bio stara dvojina. To je bio dativ instrumental dvojine koji onda taj oma ema se iskombinirao sa ovim nekim i, pa je to nastalo ima taj mlađi i jednostavno se načio taj isti nastavak ima u dativu lokativu instrumentalom množine. Međutim, to nema veze, jer romanski etici su izgubili uglavnom padež osim u zamjenicama, ali ovo nije gubljenje padeža, nego jednostavno su 3 padeža množine su dobili isti nastavak, dakle to je potpuno drugačiji fenomen. Dakle, ne može se reći da se to gubi, množina, to jednostavno ne stoji. Ovaj gubitak H, mislim, to je, kao prvo, to se ne događa tad, i nije se svojno dogodilo u Dubrovniku, se do dan danas se čuva H. Dakle, to se nije svojno dogodilo. To je prva stvar. Druga stvar, gubitak H, to je točno da se događa i da ga nema u romanskim jezicima, osim tamo gdje je sekundaran nastavak kao u španjolskom. Međutim, taj gubitak H, to imate i u britanskom, engleskom, dakle, to se puta događa, dakle, to nije nešto jako neobično, dakle, to se imate tu i u britanskom nekim govorima, dakle, to je nesvetomobno i neovisno. Dogoditi novoštokavsko naglašavanje, to ne može imati nikakve veze sa romanima, dakle, to je jednostavno, to je tipično za novoštokavski i vrlo je specifična retrakcija fonetski, tako da to s tim nema veze, tako da generalno gledano mislim da je to ovako malo, nije baš neka uvjerljiva hipoteza.